E lavo je ovdje imamo tjedne vibre za 9.5. do 15.5. I ovo je glavna tema, vidimo ovdje ponedljak, utorak, srida, četvrtak, petak, subota i nedida. I ovo su glavne te neke vibre cijelog tog tjedna, tako da ajmo sad provjeriti dvi karte. Onda će mi više onako reći što se dešava sa vama na osobnoj razini. Mhm. Mm dobro, imamo princezu princezu kapova naopako zajedno sa kartom svita. Mislim da u cijelom tom tjednu imamo dosta pojedinaca koji su pomalo nesigurni prema čemu im vodi uh, život. Znači, kao da možda dosta pojedinaca čekaju da se ovdje završi nekakav ciklus, ali ovo stvara dosta nestrpljenja, dosta nesigurnosti i briga. Mm, mislim da ste vode kao da na nekakvom čekanju, to isto tako vidim ovdje sa tom glavnom vibrom tog tjedna. Tako da, sa tom princezom kapova naopako, moglo bi se reći da možda u nekim momentima imate ispad nesigurnosti, ispad svojih vlastitih emocija i to bi čak i moglo predstavlja recimo ponašanje poput... Um, poput malog diteta ponekad, pomalo dramatično. Tako da, sa tom princesom kapova meni ovo daje vibru nestrpljenja. I mislim da ovdje čekate kao da nešto dođe, možda sa neke pojedinice čekate nešto što se dešava iz inozemstva. Ili, ajmo reći, iz neke daljine, i onda kao da ta daljina ovdje stvara tu nesigurnost kod vas. I ovako intuitivnije ovdje imam čak i vibru da čekate da se nešto dovrši. I kao da niste sigurni prema kakvom rezultatu će otići ovaj završetak nečega. Završetak nečega može biti bilo šta, može biti neki postupak, neki proces u nečemu. E sad, šta imamo u tim kartama? Znači carica zajedno sa obišanom ženom. Ovo mi daje onako dojam da je ovdje dosta ljudi posvećeno financijskom materijalnom svitu. Imamo to čekanje oko toga. Neki pojedinci će čak ovdje poraditi na svojoj depoti, znači kao da želite nešto drugačije napraviti. Moglo bi se reći kao da ćete ovdje napraviti neku promjenu koja bi mogla prestada doslovno da odete u drugi smjer u 180 stupnjeva od onoga što ste bili do sad. To može biti promjena kose, može biti promjena odjeće. Da. Neki pojedinci ovdje kao da čak i razgledajete gdje ćete unit svoje financije, svoj materializam. Carica, ona je pod energijom obilja i ona to obilje očito mora negdje izniti ili to obilje čeka jer obišena žena, pogledajmo kako je ovdje visio, tako znači ona skoro pa kao da je na nekom čekanju za to obilje. E sad, imamo podeljak i predstavljam je ovdje energiju nekakve prepreke koja bi se mogla desiti ovo je neka prepreka koja se tiče ili vašeg posla života ili odnosa. Mislim da je ovo nešto s čim ćete se morat u tom ponedjeljku izborit. Mora naglasiti da su ovo generalni dani, tako da za neke pojedince ovo se čak i može ispremišat. Da recimo ponedjeljak ne bude nužno u ponedjeljak, nego možda čak i utorak. Ali generalno imamo prikazano ovako kako je tako da u tom ponedjeljku ja vidim ovdje kao da se suočavate sa nekom blokadom možda se suočavate sa nečim s čim ste se trebali suočiti već davno i sve je ovo da bi se oslobodili na našem putu da bi seći naš korak bio puno slobodniji utorak imamo princezu na naopako ovo mi daje dojam onako kao da Imate neke svoje vlastite planove, želite poduzeti neku akciju povodom nečega, ali u tom utorku smatrate kao da nemate tu mogućnost. Da li imate manjak nekih resursa, manjak vremena, manjak energije, općenito manjak tih nekih mogućnosti, taj utorak ovdje očito ima neki svoj plan. Ali, počinjete vidi da nešto, da nešto ne igra u vašu korist u trenutnom životu, da se očito nešto mora promijeniti. Strida imamo šesticu mačeva naopako i sa njom vidimo ovdje kao da ste zakočeni negdje. Ovo pogotovo može biti u poslovnom smjeru ako u sridu oni koji rade žele malo više slobodnog urimena mislim da ćete zapravo imati manjak. Ako imate neke planove za neke pojedince ovo je moguće da će ti planovi čak i propast. Kao vidite, ja ne preudepšavam karte, ja kažem onako direktno kako je, pogotovo sve ono što je pikantno, ja ću ovdje naglasit. Šestica mačeva naopako, ona je tu negdje i ona nema mogućnost da ode. Za neke pojedince ovo čak i može predstavljati da ćete se potruje izbjeći nešto što vas očito limitira u tom danu. Četvrtak jedinica kapova, ovo je predivno ovdje, ja mislim da je taj četvrtak ovdje najzanimljiviji zajedno sa tom nedinom. Uh, jedinica kapova predstavlja nove odnose. Dosta pojedinaca bi ovdje čak mogli ustupiti u neki kontakt sa osobom koja bi sa vama mogla zraći na romantičnije nivou. Uh, ovo također i mogu biti neke pozitivne vijesti. Tako da ako u četvrtak ode očekujete nešto što se tih vijesti tiče, mislim da će ovdje nešto otići fenomenalnim smjerom, mislim da ovo nešto stvara zadovoljstvo i ovo isto tako može biti čak i neki materijal. Ako čekate nešto, nekakav paket ili neku odluku, neku vijest, mislim da ta jedinica kapova ovdje doprinosi samo dobre vijesti. Da. A za one koji su romantičnije Odnosu, mislim da ćete u četvrtak ovdje imati otvorene emocije sa svojim partnerima potpuno i neke stvari bi se čak i mogle lagano pročistiti u tim odnosima ako je bilo dosad nekih tegoba. Petak imamo Viteza štapova, po na ako on je dosta užurban. Neki pojedinci će ovdje putovati, mislim da je ovo brzim tempom, ovo može biti autom, busom, lakom, avionom, bilo čim. Da, imamo taj brzi pokret prema nečemu. Što se tiče drugih pojedinaca koji ovdje imaju nekakve financijske situacije, mislim da ćete u petak biti um, pretjerano optimistični, pozitivni oko svog financijskog um, resursa, nekog koji možda čekate, mislim da ovdje, ako čekate recimo neku dobru vijest u tim financijama, um, kao da ste sigurniji nego ikada će ovdje nešto očito ima dobar rezultat. Svakako imam u tom petku um, feeling za nestrpljenje. Tako da očito se ovdje nešto nestrpljivo dešava, možda povodom nekog odnosa. Subota, kradica kapova naopako. Ovdje će dosta pojedinaca tražiti uh, pažnju drugih ljudi, pažnju svog partnera neki pojedinci će ovdje da tu pažnju sami sebi u smislu rada na sebi rada na nečemu da kradica kapova naopako ona je čak i Pretjerano osjetiva i moguće je da ode recimo u toj suboti ako neko negativno zrači na vas ta osjetljivost može triggerat u vama recimo eksplozivu dok u drugu ruku ta osjetljivost može otići pozitivnim smjerom ako imate pored sebe recimo ovdje neku osobu koja fenomenalno zrači na vas opet to upijate jo? znači sva ta pozitiva se prinosi na vas da bi to moglo automatski priokrenuti subotu kao u jedan fenomenalan dan. Nedilja, devetka kapova, ovo je ovdje fenomenalno, neka želja bi vam se ovdje mogla ostvarit. Ako ste do imali neku žedu, nešto čekali, ovdje sa tom obišenom ženom, očito je da u toj nedilji ovdje nešto bi se moglo čak i ostvarit. Dosta pojedinaca ovdje čak i ima uspjeh nekakav što se tiče vaših odnosa mislim da ovdje čak i dosta pojedinaca ima neku žedu oko tih odnosa, pogotovo s tim da vidimo ovdje tu jedinicu kapova. Ovo da je dojam zadovoljstva i ispunjenja u tom cijelom vikendu, moglo bi se reći kao da će se ovdje nekome nešto priznat. Tako da ako se čeka nekakvo priznanje, možda ovdje imate neku vijest oko toga u subotu ili u nedjelju A sad ću povući sveće karte i onda ću mi reći ono što nismo još iskopali u cijelom tom opisu, Mm -hmm. Imamo kralja pentaklina opako, zajedno sa šesticom kapova. E, imam dojam da stvari koje nisu bile do sad stabilne, bi se mogle početi stabilizirati jer to imamo pod energijom šesticom kapova gdje ona pronalazi napokon nekakav mir, neku stabilnost, neki komfort. Stabilnost i kontrola, znači ono što je bilo manjak u tome. Znači ovo se tiče financija ili se tiče života, možda vaše okoline, gdje je očito da nešto je imalo taj temelj malo drhtavi. Ali šestica kapova, ona doprinosi dobre vijesti, ona doprinosi tu harmoniju, doprinosi mir. Tako da me stvarno zanima di se ovo točno dešava, u kojem smjeru, da li je ovo uljubavno za neke pojedince ili će većini ovo biti nešto u poslovnom, u financijskom, svakom pojedincu ova cijela energija može otići drugim smjerom, svakako ja bi preporučio da pogledate svoj znak, poznak ili mjesec za još više detalja u cijelom tom tjednu, ali ako volite Astro Tarot i volite moj način rada, to se preplatite na ovaj kanal da ne bi propustili bilo koji od sljedećih videa za vaš znak, poznak ili mjesec. Želim vam na sve najbolje, samo jako sam hrabro.